angažirali smo agenciju koja to svakako najbolje radi, to je agencija za pravni promet i posredovanje nekretninama, koji su izgradili u svojih 20 godina 8000 stanova u Hrvatskoj. Mi ćemo ih ubrzati, već smo s njima, dobili su zadaću, na terenu su. Radimo također i sa državnim nekretninama, da sve moguće prostore, stambene prostore, angažiramo, uredimo do ljeta kako bi mogli ljude u njih smjestiti. Ubrzali smo procedure, radit ćemo zamjenske kuće, bio sam prije dva dana, otvorili smo, završili smo radove na tri, radimo novu u dvoru, dakle, tu su već, nastojimo to ubrzati po postojećem zakonu, ali da bismo tom doista mogli ubrzati, da doista možemo reći da smo olakšali, to je donošenje zakona koji je u proceduru. Sad je na e-savjetovanju, on će 7 dana biti na e-savjetovanju, nakon toga će na prvu iduću vladu ići, nakon toga u Sabor. Naš je rok, naš je plan da rok za donošenje u Saboru bude najkasnije 17. veljače i tog dana nastojat ćemo prezentirati prvi puta plan, program obnove za stambeno zbrinjavanje svih naših sugrađana koji su u kontejnerima. I važno što vam treba istaknuti, to je činjenica da smo učinili sve i više nakon toga nema mogućnosti kako bismo ubrzali samo obnovu. Samo obnovu. Mi mislimo, imam iskustvo, bio sam već na Banovini, obavio sam razgovore sa svim našim čelnicima, dosta ljudi zainteresirano, međutim ljudi jednostavno ne mogu dizati kredite, ne imaju dovoljno sredstava. Dok mi njima isplatimo, to sve skupa ide sporo. Uvjerili smo se da je jedini mogući način da u startu, onog trenutka kada ministarstvo izda odluku, odnosno budućnosti rješenje o obnovi, istog trenutka će država na poseban račun u komercijalnoj banci na ime našeg sugrađana koji mora provesti obnovu u 100%-nom iznosu u cijelosti isplatiti sredstva, tako da bude siguran da su sredstva na njegovom računu. Uz malu ogradu, koju ne morate razumijeti i vi i oni, i ja vas molim da tu njima pomognete, kako se ta sredstva ne bi trošila nenamjenski, zašto bi ja odgovarao, mi ćemo svaki račun koji dođe, ako je opravdan, isplaćivati, ako je on u okviru projekta, njegove obnove, odnosno bolje rečeno samoobnove. Na taj način smo poduzeli radnje. Ima još tu puno.